aceea medalie din cumului Iudiscu Zavadze Iunior. Tisuću metara, kadeti. Ovo je vrlo brz start. Da vidimo sada Čerti stao na trećem mjestu, Pavlika na drugom. Svalina je to povukao. Filip Svalina Agram na 27 sekundi, prvi 200 metara. Da vidimo da gore ovi iskusni trkači uloviti. U svakom slučaju bit će zanimljivo na 1000 metara. Tamo Svalina prvi, Pavlik drugi, Čerti treći, Kožuhar četvrti. Tamo za Varaždin na petom mjestu trči Dario Fotak i Volarić, također članovi Varaždina, Cimalija Linkovci, sada tamo Marko Karalje, Kiralje. Evo prolaz Svaline na prvih 400 metara, bit će to prolaz na 1.00. Dakle, ipak 33 sekunde, drugi 200 metara, a sada da vidimo Čerdić, Luka, Batrilo tamo na drugom mjestu, sada se formirala skupina i priključio se tamo Marko Kiralje iz Vinkovaca, sada se trka u sporova i bit će zanimljivo biti u finišu. Donagoj Vlahović sada, Alio Karte HR predvodi skupinu, Pavlen drugi. Čerbić treći, posljednji Čerbić je metara. Vlahović, Pavlek, Čerbić, Kiralje. Kožuhar tamo pokušava uhvatiti priključak skupini, posljednji 300 metara. Napominjamo da je pobjednik prve skupine, trče 2.54. Sada tamo čini se kreće završnica. Juraj Pavlek, Dinamo Zrinjevac, Zvonogoj Vlahović, Avio Karte. Čerbić, Slavonija, Žito. Kožuhar se sad probio na četvrtom mjestu, Agra Zagreb, Kiralj ostaje na petom. Posljednji 150 metara, Juraj Pavlek ima prijavni rezultat 2.41 i po rezultatu je ovdje bio favorit za pobjedu, međutim ostaje 100 metara do cilja. Pavlek, Dinamo Zrinjevac, Alio Karte na drugom mjestu, Slavonija, Žito. Ide malo, pljesko zadržati trkače, to je neviđena borba. Slavonija, Žito, evo vidite, Slavonija, Žito, 2.43.02, pobjeđuje Luka Batilo Čerbić, 2.43.02, Pavlek drugi, evo, teško je vrijeme, stvarno velike vrućine, evo, ali mora se trčati prvenstvo Hrvatske, sutra je utrka na 3000 metara, tako evo, pripremite trkače, jer su zaista teški uvjeti za trčanje.